Pozdrav! Dobrodošli na sveobuhvatni WordPress tečaj, gdje ću vas korak po korak provesti kroz izradu profesionalne web stranice. Bilo da ste potpuni početnik ili imate određeno iskustvo u web dizajnu, ovaj tečaj je baš za vas. Pripremite se da stvorite svoju prvu web stranicu uz pomoć WordPressa, vodeće platforme za web dizajn. Prvi korak koji učimo je registracija domene i odabir hostinga. Vaša domena i adresa vaše web stranice na internetu, dok hosting pruža prostor na kojem će se smjestiti svi podaci i sadržaj. Provest ćemo vas kroz svaki korak, od odabira prave domene do kupnje kvalitetnog hostinga. Sljedeći korak je upoznavanje sa cPanelom. Naučit ćemo vas kako ga koristiti za upravljanje bazama podataka, kako postaviti originalne e-mail račune, upravljati datotekama i još mnogo toga. Sada, kad smo postavili osnove, vrijeme je za instalaciju WordPressa. Pokazat ću vam dvije metode instalacije. Jednostavnu instalaciju putem cPanela i ručno učitavanje datoteke putem File Managera. Odaberite metodu koja vam najviše odgovara. Sada dolazimo do najuzbudljivijeg dijela. Prilagodbe vaše WordPress stranice. Dizajn WordPressu. Tu je na snazi vaša kreativnost. Provest ćemo vas kroz odabir i prilagodbu tema, dodavanje stranica i objavu, te optimiziranje izgleda i funkcionalnosti vaše stranice pomoću raznih dodataka. Bloganje je jako moćan alat za privlačenje publike i dijeljenje stručnosti. Naučit ćemo vas kako kreirati blog, pisati i optimizirati postove koji privlače čitatelje, te kako najbolje iskoristiti WordPress za sadržajni marketing. SEO je ključan za uspjeh vaše web stranice. Pokazat ću vam kako instalirati i koristiti Yoast SEO dodatak za optimizaciju vaše stranice, kako provesti istraživanje ključnih riječi te kako poboljšati rangiranje na Google. Kao bonus upoznat ćemo vas sa jednim super novim uzbudljivim alatom DVI-om, alatom umjetne inteligencije koji vam omogućava kreiranje zapanjujućih web dizajna bez ikakvog znanja kodiranja. Idealan je za svakoga tko želi uštediti vrijeme i postići super rezultate. Ovaj tečaj je za svakoga tko želi naučiti kako izraditi i upravljati web stranicama od početnika preko freelancera do profesionalaca u marketingu. Naučit ćete kako kreirati web stranicu, kako kreirati blog, kako optimizirati sadržaj te kako povezati web stranicu sa digitalnim alatima. Ne čekajte, WordPress je vaša prilika da stvorite nešto nevjerovatno. Kliknite na link u opisu ispod ovog videa, prijavite se na tečaj i vidimo se na tečaju. Pozdrav!